Prorok Eter svjedočio je o nestanku naroda Jaredovaca. Pokušao ih je uvjeriti da se pokaju i imaju vjeru u Krista. U ovom trenutku Moron i zaustavlja priču o Jaredovcima kako bi pisao o vjeri. Vjera pruža nadu koja nam pomaže učiniti ono što je ispravno, čak i kada stvari postanu teške. Kroz vjeru se čine velika čudesa. Vjera Alme i Amuleka uzrokovala je da se zidovi tamnice uruše na zemlju. Vjera Nefija i Lehija uzrokovala je promjenu u srcima Lamanaca, te su se oni krstili vatrom i Duhom Svetim. Vjera Amonova i ostalih je ta koja je dovela do velikog čuda među Lamancima. Svojom su vjerom trojica učenika zadobila obećanje da neće iskusiti smrt. Brat Jaredov je zbog svoje vjere vidio Krista i nije ga se moglo zadržati iza vela. Zbog vjere su drevni proroci dobili obećanje da će Mormonova knjiga izaći potomcima Lehija. Takva čuda se događaju ne zato što su ljudi jaki, već zato što su dovoljno ponizni da se uzdaju u Boga. Ako smo ponizni i imamo vjere, bit ćemo spašeni. Vratimo se priči o Jaredovcima. Narod je izbacio Etera. On se sakrio i zapisivao sve što se događalo Jaredovcima. U godini kada je Eter izbačen, započeo je veliki rat između kralja Korijantumra i onih koji su ga htjeli svrgnuti s vlasti. U drugoj godini toga rata, Bog posla Etera Korijantumru s obećanjem da će on, pokaje li se, zadržati kraljevstvo, a narod će biti spašen. Nije se pokajao. Čovjek po imenu Šared pobjedio je Korijantumra i bacio ga u tamnicu, no njegovi su ga sinovi oslobodili te su ponovno osvojili kraljevstvo. Korijantumr se borio i porazio Šareda, ali je bio ozbiljno ranjen u bici. U ratu se Korijantumr suočio s mnogim neprijateljima. Prvo sa Šaredom, onda sa Gileadom, potom Libom i na kraju Šizom. U to se vrijeme zemljom proširio veliki strah od Šiza. U borbama su se ljudi međusobno uništavali sve dok Korijantumr nije ubio Šiza i ostao sam među mrtvima. Ljudi su uništeni jer su prigrlili tajne zavjere i nisu se htjeli pokajati. Njihova priča služi nam kao upozorenje, podsjećajući nas na to da se brzo i često kajemo.